Papa Franjo, često nešto govoriš u zadnje vrime o onima koji kleveću, ali oprosti, imam dojam da ti nemaš još pravo znanje što je to kleveta. Uzmimo za primjer tebe i nadbiskupa Vinjara, koji je iznio činjenice detaljno, opisujući čak i položaj gdje si se nalazio ti, gdje se nalazio onaj pedofil kardinal McCarrick, gdje je sjedio on, Vinjano, kako je prilazio tebi, kako si ti prilazio njemu, sve u detalje opisao čovjek. A ti na sve to samo veliš, to je kleveta. Kleveta bi bila da si ti svaku njegovu tvrdnju uzeo, analizirao, pobio. Onda bi to bio dokaz da on kleveće. A na ovako detalja njegov izvještaj ustvrditi samo da on kleveće, to znači, Papa Franjo, u ovom slučaju da ti klevećeš njega. To što ti imaš položaj i računaš da je tvoja riječ bez argumenata jača od njegove, krcate argumentima, to se zove zloporaba položaja. Ako si umirio svoju savjest sa tim, misleći da je Bog nasjeo na tu tvoju riječ, kao što nasjedaju svi oni koji se klanjaju lažnim idolima, velikanima ovoga svijeta, e moj Franjo, u godinama si ti. Upamti, pred Božjim licem neće tvoja riječ vrijediti ništa ukoliko nema potvrdu u stvarnosti, u činjenicama. S ovim se ja stalno susrećem. Kada iznesem argumenat, dokaz, činjenicu i to je pokažem, onda isto po uzoru na tebe samo kažu kako ja klevećem. Jer oni nisu sposobni da vode dijalog, da se osunu na ono što je rečeno, pa da onda to analiziraju i pobiju i dokažu i meni i drugima da je to kleveta. Ne. Oni imaju jedan drugi način, tvoj napadni čovjeka, osobno na njega nasrni. Pa onda, kada oblatiš njega, oblatio si i sve činjenice koje jednostavno ne daju se oblatiti, jer biser ostaje biser, ne znam koliko ga gliba i blata prekrilo. Vidiš, moj Papa Franjo, ako čovjek argumentirano nešto iznese i onda na temelju ti argumenata iskaže svoju sumnju u nešto, kao recimo ja što sam iznio sumnju da je tvoj prelat puno mudriji nego što ispada i da nije baš on toliko naivan pa da nije znao da zemljište koje je prodao crkveno u bescjenje ima puno veću vrijednost. To iznošenje sumnje ne znači tvrdnju, ali zato je tu da se analizira, da se vidi, da se istraži, jel de? Samo treba malo mozga čovjek imati ili dara Duha Svetoga da bi pročitao i shvatio što se od njega traži. I zato moj Papa Franjo, kako rekoh, Bog dragi zna kad će koga pozvat, mogu ja prije tebe, ali u godinama si, shvati kod Boga da te ne čekaju ti, kako se zovu, lizavci oko tebe koji te hvale, slave, jer od tebe korist imaju i položaje dobivaju. Kod Boga takvih nema da bi stali na tvoju stranu. Kod Boga su samo oni koji su se posvetili u istini i s istinom. I vrijeme je da i ti odbaciš svaku laž i osloniš se na istinu i samo istinu. I ako smatraš da nešto nije istina, što netko iznese i rekne kao ovaj nadbiskup Vinjan, nunci, bivši, onda je tvoje da pokušaš osporiti te činjenice njegove. Negdje je kod vas, čini mi se, zakazao odgoj.
Da li je to u obiteljskoj kući ili kasnije na studiju, ne znam. Ali očito je zakazao. Kad niste sposobni voditi dijalog argumentirano, dokazima, tvrdnjama, protutvrdnjama ili već kako to znamo, dokazuje se i čini. To što se oslanja samo na vlastiti položaj i snagu riječi koju položaj daje, zaboravi Papa Franjo. Kod Boga to ne vridi ni... Kako ti je? Pa godilo ti ne godilo, nazovi ti imene klevetnikom, ali tako stvari stoje. Sve svoje neka Gospodin blagoslovi i čuva, Otac, Sin, idu sveti, amen. A tebi, Franjo, želim da doista počneš prijanjati uz činjenice istine, a ne samo uz lažne napade na osobe i u pouzdanje na položaje koji se imaju u ovom svijetu. Isus je jasno odvojio ovaj svijet od onoga svijeta i apostole je izabrao iz ovoga svijeta, uzeo ih je k sebi. Vi ne, više ne pripadate ovom svijetu, nego meni, veli Spasitelj. E, moj Papa Franjo, mnogi su u ovom svijetu imali sve, što bi svijet rekao, nije im falilo ni ptičijeg mlijeka, i umiru i proglašavaju i svecima kao da će u nebu nastaviti to uživanje. Ko je uživo u ovom svijetu, imao sve u ovom svijetu, taj sigurno negdje je zakazao u odnosu s Bogom. Jer onaj ko je Božji ne može u ovom svijetu baš ima sve. Sve što bi narod rekao, pa čak i kako rekog, do ptičijeg mlijeka. Još jednom Bog blagoslovio i čuvao svoje, Otac, Sin, idu sveti, amen. Slava našem svesilnom Bogu u vjekove. A ja, Papa Franjo, nisam kriv ako znam reći stvari kako stoje.